Riječki nadbiskup koadjutor monsignor Mate Uzinić pohodio je ovih dana riječku župu Marije pomoćnice kršćana u kojoj djeluju braća Salezijanci. U sklopu svog pastirskog pohoda služio je svetu misu kao onaj najvažniji euharistijski susret zajednice vjernika. U propovjedi se usvrnuo na dvije poruke pročitanog evanđelskog ulomka, to jest na dvije opasnosti. Prva polazi od onoga čina opraštanja i milosrđa. S ovakvim stavom prema griješniku može se pomisliti da Isus ima takav stav i prema grijehu. To je opasnost da počnemo relativizirati grijeh i posljedice grijeha na čovjeka i njegov odnos s Bogom. A druga, još veća opasnost je da skupa s grijehom počnemo osuđivati i isključivati griješnika. Da ne bismo upali u te zamke, slijedimo primjer Isusa. On ponajprije svojim stavom pokazuje da ljubi ženu, da mu je stalo do nje, da je zainteresiran za njezinu sudbinu. Ljubi grešnika. I istovremeno on s onim što govori ženi, a kaže joj, nakon što se malo podigao, nija te ne osuđujem, idi i nemoj više griješiti, on s tim stavom, s tim riječima osuđuje grijeh. Monsignor Uzinić se u sklopu svoje vizitacije u ovoj župi susreo s mnogima. Obišli su one najmanje kao i one najstarije. To su bile dvije gospođe od 98 i 103 godine, koji su vrlo radosno dočekale nadbiskupa, kao i svi drugi koji su imali priliku susresti ga. Zatim smo išli časnim sestrama u vrtić, dakle sestre milosrdnice. Tu su naše sestre, kćeri Marije pomoćnice, koje smo također pohodili. Posle ručka smo išli u našu Salezijansku klasičnu gimnaziju. Tamo smo imali cijelu grupu mladih, njih 318, sa djelatnicima. Tu je otac nadbiskup također njima govorio, a i oni su mogli postavljati pitanja gdje. Nakon toga smo posjetili jednu mladu obitelj koja ima još troje djece, pa su malo se sastali, popričali, govorili o tekućim brigama, a i radostima. Krizmanici, s njima smo se susreli, s prvopričesnicima, njihovim roditeljima, susreli smo se sa onima koji su se rastali, pa ponovo se sastali sa drugim nekima. Oni se isto žele uključiti, a ne znaju kako bi se uključili. Pa evo, tu im je otac nadbiskup isto pokušao pomoći. Uspjeli smo malo bolje, pobliže upoznati novog nadbiskupa, to je jedna stvar, upoznati njega opet sa aktivnostima koje mi provodimo u župi, a onda isto tako dobiti od njega poticaj da dalje budemo ustrajni i da dalje nastavimo možda i aktivnije nego smo i radili do sada. Prema riječima župljana, ovaj pastirski pohod nadbiskupa doživjeli su kao jedan dodatan poticaj da u duhu sinodalnosti jačaju svoje međusobno zajedništvo, sudjelovanje i poslanje.